Ako je ravnateljica USKOK-a Vanja Marušić dala ostavku zbog pritiska jer je došlo vrijeme da se veliki somovi oko Plenkovića stave iza rešetaka, onda hrvatsku demokraciju i pravosuđe treba braniti oštrom osudom na izborima, tako da zemlja napokon počne disati. Za ostavku sigurno nije razlog nekakva prometna nesreća, bez obzira na njene posljedice, jer se ta šteta mjeri u nekoliko tisuća eura. Bega propusti glavne državne odvjetnice Zlate Hrvoj Šipek, što nije sposobna obraniti svoju optužnicu protiv Todorića, što je namještala lažne dokaze u tom postupku i što je uopće na takav način ugrozila milijarde iz državnog proračuna, 1000 puta snažniji razlog za njezinu ostavku. I zašto Hrvoj Šipek još nije smijenjena? Zato što štiti mafiju sljubljenu svrhom vlade. Marušić je bez najave uhitila Žalac. Je li moguće sada opet namjeravala još nekog Plenkovićevog patuljka? Na izborima je potrebno smijeniti HDZ, jer tada pada i Plenković, i Hrvoj Šipek, i svi ostali Plenkovići koji mrcvare našu zemlju.